Dobar vam večer. Uvodu pogledajmo koje su to vijesti dana. Glavni tužitelj Međunarodnog rezidualnog mehanizma za kaznene sudove Serž Bramerc u Sarajevu i s predstavnicima koordinacije udruga Domovinskog rata HVO-a Herceg Bosne. Livanjski branitelji prisjećaju se dana kada je utemeljena brigada Petar Krešimir IV. Ministar zdravstva i ravnatelj Zavoda zdravstvenog osiguranja Županije Zapadno-Hercegovačke u obilasku Ljubuškog doma zdravlja. U Žepču predstavljen projekt prekogranične suradnje, jednak pristup zdravstvenim uslugama za sve ranjive skupine. U Čitluku završena manifestacija Dani berbe grožđa Brotnjo 2024. Problematika procesuiranja predmeta ratnih zločina putem regionalne suradnje s naglaskom na ustupanje predmeta ratnih zločina s nedostupnim osobama pravosuđu susjednih država, a s ciljem njihovog učinkovitijeg rješavanja, bila je tema sastanka glavnog tužitelja Međunarodnog rezidualnog mehanizma za kaznene sudove Serža Bramerca s nositeljima pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine. Bramerc se sastao i s predstavnicima udruga žrtava rata u Bosni i Hercegovini. Glavni haški tužitelj, odnosno glavni tužitelj Međunarodnog rezidualnog mehanizma kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju Serž Bramerc s predstavnicima BH pravosuđa razgovarao je o osobama koje su osuđene ili optužene za ratne zločine, ali su nedostupne pravosudnim organima Bosne i Hercegovine. Postoje stotine optuženih koji su utočište našli u susjednim zemljama. Ustavi tih zemalja zabranjuju izručenje svojih državljana. Stoga je jedini način tim zemljama ustupiti kazneno gonjenje takvih osoba, kazao je Bramerc. You know, we have discussed several of the challenges. Dakle, mi smo razgovarali o više izazova koji stoje pred nama u tom pogledu. Jasno, Srbija nema u svom zakonodavstvu pravnu kvalifikaciju genocida, Hrvatska nema zločine protiv čovječnosti, ali smo se mi svakako saglasili da ono što je važno jeste da se pored toga ustupi krivično gonjenje i onda će pravosudni organi tih zemalja raditi optuženje prema svojim zakonima, odnosno davati svoju pravnu kvalifikaciju u ovim predmetima. Mi ćemo nastojati razgovarati, dakle, tužioci sa svojim kolegama, glavnim tužiocima u susjednim državama, iako predsjednik vijeća, predsjednik tog nadzornog, odnosno koordinacionog tijela, nastojat ću zakazati sastanke sa mojim kolegama iz susjednih država, a glavni tužilac Bramerc će kroz svoje mehanizme, kroz govore na Savjetu bezbednosti, na Generalnoj skupštini nastojati tražiti od politika u susjednim državama da i oni uslovno rečeno daju svoj glas za nešto tako. Bramerc se sastao i s predstavnicima udruga žrtava rata u Bosni i Hercegovini. Kazao je kako udruge imaju pravo biti nezadovoljne, te kako je od njega traženo da pruži podršku tom procesu. Pa mi nismo htjeli preuzeti tu odgovornost jer nas se puno u tome i ne pita. Mislim, zna se da će odlučiti onako kako namjeravaju. Pa mi smo inzistirali na boljem radu suda u Bosni i Hercegovini, tu se nas najviše tiče jer najviše zločina je počinjeno nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini koji se procesuiraju točno u sudu BiH. I mi smo inzistirali da se pokrenu ti postupci, to su postupci za Grabovicu, za Doljane, za Bugojno da bude proširena optužnica, za Križančevo selo, za Osmicu, evo naveli smo sve zločine nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. A o prebacivanju predmeta, ako će to donijeti neku korist pravdi, procesuiranju na pravedan način, ali isti pristup za sve tri vojske. Istakao sam u svome izlaganju da se danas čulo, dok se ja i gospodin Zelić nismo obratili, čulo se samo spominje se Hrvatska i Srbija. Rekao sam da je to neprimjereno, da jednostavno gdje je Makedonija, gdje je Crna Gora, gdje je Slovenija, gdje je Australija, gdje je Turska, gdje su sve druge države. Znači jednostavno oni koji su počinili ratne zločine, a nalaze se u svim državama u svijetu, neko ovdje, neko ovdje. Ali izgleda da je ciljano pošlo da se ide samo na predmete
za ljude koji se nalaze u Hrvatskoj i u Srbiji. Brammertz dolazi u Bosnu i Hercegovinu nakon posjeta Hrvatskoj zemljama regije u sklopu priprema za podnošenje redovitog polugodišnjeg izvješća Vijeću sigurnosti UN-a. Iz svijeta. Sukobi u jednom dijelu Libanona gdje se za Izraelce nalaze ciljevi Hezbolaha ne prestaju. Pod zračnim napadima je poginulo najmanje 100 ljudi prema libanskim izvješćima. O tim i ostalim vijestima iz svijeta opširnije u nastavku. Beirut je kao i nekadašnjih godina osvanuo pod eksplozijama i dimom. Najnovi napadi dolaze usred nekih od najtežih prekograničnih razmjena vatre u gotovo godinu dana sukoba, dok Izrael pomjera fokus na svoju sjevernu granicu, gdje Hezbolah ispaljuje rakete na Izrael u znak potpore svom savezniku Hamasu. IDF je pozvao civile u tom dijelu Libanona da se sklone na sigurno. Kao odgovor, Hezbolah je priopćio da je lansirao rakete na izraelske vojne položaje. Istodobno Hamas je odbio najnoviji nacrt primirja u Gazi. Kažu da se dokument koji su sastavile Sjedinjene Američke Države temelji na izraelskom prijedlogu. A zemlje Europske unije dogovorile su više od 1 milijardu eura pomoći za slučaj katastrofe za 5 zemalja članica pogođenih velikim poplavama, ali 2023. godine. Novac iz Fonda solidarnosti Unije ide u Italiju, Sloveniju, Grčku, Francusku i Austriju. A ovih dana Češka, Austrija, Rumunjska, Slovačka i Poljska utvrđuju štetu nakon razornih poplava, dok se Italija i Mađarska još bore s visokim vodostajima rijeka. Opasnost za glavni grad Mađarske Budimpeštu je prošla, ali iako rekord nije ostvaren, poplavljena su manja mjesta na jugu zemlje. Nešto istočnije, bugarska policija je uz pomoć Interpola razotkrila kriminalnu skupinu koju se sumnjiči da je prokrijumčarila više od 700 migranata te izazvala brojne incidente. Uhićeno je 8 pripadnika skupine koja je bila dobro organizirana, a ilegalne migrante su krijumčarili iz Turske preko Srbije i Bugarske dalje u zapadnu Europu. Sumnja se da im je vođa bio Sirijac koji je koordinirao akcije. Hrvatska se sprema na skoro uvođenje vojnog roka. Čeka se samo politička odluka, a logistički je sve manje više spremno, o čemu je danas govorio ministar obrane Ivan Anušić pri posjetu vojarni Bilogora. Idemo prvo korak po korak. Ono što je bilo rečeno, načelnik glavnog stožera i ministarstvo obrane su pripremili i spremne su 3 lokacije za prijem naših ročnika. Sve je spremno, spremni su kapaciteti, spremni su smješteni kapaciteti, što je ključno, spremni su instruktori, sve je spremno. Čeka se politička odluka. Politička odluka će biti donešena u Hrvatskom saboru u razgovoru sa premijerom i u razgovoru sa predsjednikom države. Kad ta politička odluka bude bila jasno definirana da je to prvi, mi krećemo s prvim. Sve što se tiče preduvjeta, to bude prvog od strane MORH-a i od strane Oružanih snaga je pripremljeno. U Livnu je svečano obilježen Dan branitelja. Dan je to kada se obilježava sjećanje na Livanjsku ratnu brigadu Petar Krešimir IV. I njeno osnivanje na današnji dan 1991. godine. Nikad poražena brigada, s ponosom to kažu livanjski branitelji za svoju ratnu brigadu Petar Krešimir IV. Uz sve druge ratne livanjske postrojbe koje nisu bile dio nje, bila je temelj obrane Livna 90. godina. Zajedno jedni uz druge, livanjski branitelji su obranili svoje Livno, a u znak sjećanja, na dan kada su udareni temelji brigade u livanjskom selu Dobro 23. rujna 1991. godine, svake godine svečano se proslavlja Dan branitelja Livna. Jutro sam imao zadovoljstvo u gradskoj upravi primiti naše branitelje, predstavnike udruga proisteklih iz Domovinskog rata, koordinacije, zajedno smo razgovarali, nakon toga sveta misa, evo ovdje u molitvi, u sjećanju na naše branitelje, prije svega u zahvalnosti, zajednički smo položili vijenac, upalili svijeće. Sjećamo se tih dana, kažem, prije svega u jednoj emociji, u jednoj zahvalnosti i volim reći, branitelji su tih ratnih dana dali veliku žrtvu i pokazali svima nama veliku ljubav za svoj kraj, za svoje obitelji, za sve nas. Livanjski branitelji i Livanjska brigada tijekom rata branili su 80 km dugu bojišnicu, a upravo su Livnjaci ostvarili prve pobjede HVO-a protiv JNA i Ratka Mladića u travnju 92. godine, kada su se vodile teške borbe za obranu Livanjskog kraja. Sve bi to bilo teže ostvarivo da se Livnjaci nisu na vrijeme organizirali. Samo su ukazala potreba da to je sve seoske straže i onaj rezervni sastav MUP-a koji je, kako bi rekao, aktiviran u 9. mjesecu, da se objedine, da bude pod jednom kontrolom, odnosno pod jednim zapovjedništvom. Donešena je odluka, znači, o formiranju postrojbe. Znači, nije tada bila
ovim nazivom, znači brigada. Brigada samo ime dobila u 4. mjesecu 92. I jedan od prvih zapovjednika, u stvari prvi zapovjednik, sad pokojni Ivo Pavić, koji je, mogu vam reći slobodno da je to tada trebalo imati, što kaže naš narod, herce, pa prihvati tu dužnost. Ipak to nisu još bili riješeni nikakvi odnosi, ipak tu još bila na vlasti neko drugi. Krenulo se znači u organiziranje, znači prvenstveno interventnog voda, onda ovi ostali formacija po selima, odnosno vodovima, satnijama i bojnama i tako dalje. 30 godina nakon rata i livanjski branitelji dijele istu sudbinu svojih sugrađana, a svoja prava svakodnevno ostvaruju preko gradske službe za branitelje. Da li se radi o invalidninama, obiteljskim invalidninama, svojstvima ratnih vojnih invalida, svaki dan znači imamo nekoga od branitelja, odnosno njihovih obitelji, kojima je zapravo služba servis, početna stanca za ostvarivanje njihovih prava. Dodajmo da se i proslava Dana branitelja Livna odvija u sklopu proslave nadolazećeg Dana grada Livna. Bolja zdravstvena skrb pacijentima cilj je svakog društva, pa tako i Županije Zapadnohercegovačke. Zbog toga i današnji obilazak resornog ministra zdravstva Tomislava Pejića i ravnatelja Zavoda zdravstvenog osiguranja Wilsona Crnca Doma zdravlja u Ljubuškom. Posjet je organiziran kako bi se sagledali trenutačni projekti te planirale buduće investicije koje bi dodatno poboljšale zdravstvenu skrb u ovoj ustanovi. Radni susret bio je prilika za razmatranje novih projekata kao i razgovor o načinima kako unaprijediti postojeće kapacitete. Kroz suradnju s ministarstvom i zavodom Dom zdravlja Ljubuški nastoji stvoriti uvjete za bolju zdravstvenu zaštitu s posebnim naglaskom na modernizaciju infrastrukture i medicinske opreme. Današnji posjet je planiran u cilju jednog razgovora za daljnje naše planove što se tiče kapitalnih investicija, da se uvide naše potrebe. To je glavna tema sastanka, koliko sam upoznat, takvi sastanci su bili i u drugim zdravstvenim ustanovama na području naše županije. Evo, mi smo ovdje mali, jedino kroz komunikaciju, zajedničke dogovore, razgovore možemo rješavati probleme. Mislim da imamo dosta dobar sustav, dosta dobru suradnju i što je najbitnije, financijsku podršku. Ovakvi susreti su važni kako bi se detektirali problemi, ali i dala kazano je danas potpora koja će omogućiti daljnji razvoj doma zdravlja, posebice kada je u pitanju unapređenje primarne zdravstvene zaštite, ali i projektu palijativne skrbi. Županija Zapadnohercegovačka pozdravlja projekt Doma zdravlja Ljubuški kao jednog centra za palijativnu medicinu sa hospicijem koji je za našu županiju jako vrijedan. Iz razloga što pomaže ljudima koji su u potrebi, znači za palijativnom skrbi terminalnim bolesnicima, tako da županija na taj način otprilike 150.000 maraka, znači svakih mjesec 12,5 pomaže u radu Doma zdravlja Ljubuški, kao i svim ostalim aspektima ćemo pomagati. Mi u Zavodu zdravstvenog osiguranja naše županije Zapadnohercegovačke svake godine u financijskom planu osiguravamo cirka 1 milijun maraka investicionih sredstava. Dakle, i ovo je posjet prije svega, dakle, pored onih drugih stvari, redovitih stvari o kojima smo razgovarali, o funkcioniranju domova zdravlja i zdravstvenog sustava općenito, prije svega ćemo razgovarati o i raspodjeli tih sredstava. Ministar Pejić kaže kako je stanje u zdravstvu Županije Zapadnohercegovačke stabilno, te da ministarstvo radi na dodatnim projektima koji će jačati zdravstvene kapacitete kroz prekograničnu suradnju i pristup fondovima. Bolju i suradnji sa sekundarnom i tercijarnom, tako da u principu moramo ići na zdravstveno prosvjećivanje, sjeti se Andrije Štampara što je on sve radio, nekako smo taj dio zapustili. Uz podršku ministarstva i zavoda, Dom zdravlja Ljubuški nastavlja raditi na poboljšanju uvjeta za svoje pacijente, a budući projekti trebali bi osigurati još kvalitetniju zdravstvenu zaštitu za sve stanovnike ovoga kraja. U Žepču je predstavljen projekt prekogranične suradnje Jednak pristup zdravstvenim uslugama za sve ranjive skupine. Korisnici su 5 institucija i organizacija iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, a u fokusu je poboljšanje uvjeta za socijalizaciju i rad s djecom s poteškoćama u razvoju. Vrijednost projekta je 1,7 milijuna eura i provodit će se sljedeće 3 godine. Razvojna agencija Žepče koordinirala je sve tehničke i pripremne radnje za provođenje projekta prekogranične suradnje
jednak pristup zdravstvenim uslugama za sve ranjive skupine. To se posebno odnosi na djecu s poteškoćama u razvoju. Da ovaj projekat će na neki način imati ulogu da približi ovu uslugu u budućnosti djeci kojima treba ove usluge, da roditelj zapravo shvati da mora prepoznati taj problem kod svoje djece, pa iako nije siguran da dovede u tu ustanovu i da ovaj, na neki način pokušamo socijalizirati svu djecu zajedno da rade na tim uslugama da bismo imali zdravo okruženje i da ne bi došla djeca poslije u školama da ne mogu na neki način ostvariti ono što se od njih očekuje u nastavnom programu. U Žepču je nositelj projekta Dom zdravlja. Mi ćemo u Domu zdravlja sa stacionarom Žepče dobiti novu opremu. Pod tim mislim na neurofeedback, opremu za senzornu sobu, također ćemo dobiti informatičku opremu za osoblje koji će raditi na projektu, za stručno osoblje, dobit ćemo i logopedski digitalni set, također ćemo imati priliku uposliti dva nova uposlenika, psihologa i logopeda, približit ćemo se nekako djeci na terenu u našim područnim ambulantama Željezno polje, Ozimca i Begum Han. Evo, ja sam ponosan kao načelnik općine Žepče da su mi zajedno sa našom razvojnom agencijom implementirali, nećete vjerovati, 4 projekta prekogranične suradnje i evo ako Bog da počinjemo i 5. Evo ja sam ponosan na to i mislim da to evo rijetkost na području Bosne i Hercegovine, a svi ovi projekti i plodove kad bi ja sad počeo brojati i te kako su bitni, vezani su prije svega za poduzetništvo i za razvoj poduzetništva i poljoprivrede. Projekt će trajati 30 mjeseci. Da, znači projekt je financiran iz Interreg programa, prekograničnog programa Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Crna Gora. Ukupno nas je 5 partnera na projektu, uključujući nas iz Hrvatske razvojne agencije. Naša imamo centar za pružanje usluga u zajednici Vukovarsko-srijemske županije, imamo razvojnu agenciju Žepče, Dom zdravlja Žepče i imamo nevladino udruženje iz Podgorice koje se također fokus je znači sa osobe sa poteškoćama u razvoju. Projekt je vrijedan 1,7 milijuna eura. Kroz ovaj projekat mi ćemo u trajanju od 27 mjeseci pružati usluge 4 fizioterapeute koji su zaposleni na puno radno vrijeme, koji će obuhvatiti jedno 40 djece i mladih sa tjelesnim invaliditetom. Dakle, radi se na poboljšanju njihovog hoda, na prohodavanju i tako, zatim defektologica, logopedkinja i psihološkinja. Napose je važno što će u sve tri sredine, u Žepču, u Vinkovcima i u Podgorici, biti oformljeni i mobilni timovi koji će posjećivati udaljenija ruralna područja kako bi svi imali koristi od toga iznimno važnog projekta prekogranične suradnje Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Crna Gora. U povodu Svjetskog dana srca koji se obilježava 29. rujna, Sportski savez grada Mostara zajedno s udrugom kardiologa Hercegovačko-neretvanske županije provodi kampanju Dani srca s ciljem promocije zdravog stila života, prevencije pušenja i drugih kardiovaskularnih čimbenika rizika. Kardiovaskularne bolesti, odnosno bolesti srca i krvnih žila, vodeći su uzrok smrtnosti u svijetu. Već 24 godine u rujnu se održavaju razne kampanje kako bi se podigla svijest o bolesti od koje boluje više od 520 milijuna ljudi. U Mostaru se 17 godina provodi kampanja Dani srca koja traje tjedan dana, a tijekom nje se održavaju preventivni pregledi i razne sportske aktivnosti. Kad postavimo pitanje ovih faktora rizika, onda vidimo da je ipak promocija zdravih stilova života zaživjela u našem stanovništvu, da je broj pušača manji, mada i dalje jako visok, a znamo da je pušenje faktor broj 1 kardiovaskularnih bolesti, i znamo da je tjelesna aktivnost veća. Prevencija je, kažu, pola zdravlja. Stoga će Mostarci tijekom cijelog ovog tjedna, koliko će trajati akcija, imati priliku utvrditi svoje čimbenike rizika u domovima zdravlja i ambulantama, te dobiti preporuke. U domovima zdravlja, u ambulantama porodične medicine, naši doktori, zdravstveni radnici pružaju usluge utvrđivanja brojeva. Šta su to brojevi? Brojevi koliko imamo
godina, koliko imamo kila, koliko smo visoki, na osnovu čega se izračunaje onaj takozvani body mass index. Zatim brojevi koliki nam je tlak, koliki nam je šećer, kolike su nam masnoće i na osnovu tih brojeva imaju one skale na kojima zdravstveni radnici preporučuju kako i na koji način da oborimo te brojeve, da ih dovedemo do normale. Govoreći o čimbenicima rizika, ukazano je i na nedostatak tjelesne aktivnosti djece, kojima su mobiteli i igrice glavna zabava. Stoga su iz Udruge kardiologa i Sportskog saveza grada Mostara, kao i svake godine, mislili i na one najmlađe. Tako će u petak biti održana tradicionalna kros utrka, kao i utrka za djecu s posebnim potrebama. Već u četvrtak od 9:30 imamo djecu i mlade sa poteškoćama u razvoju koji će svoju utrku već u četvrtak u sklopu obilježavanja dana srca obilježiti u Lenjinovom šetalištu u periodu od 9:30 do 10:30. Kao u petak od 8:30 zaustavlja se promet na lokaciji Španski trg, bulevar do Doma zdravlja, dakle saobraćaj se zaustavlja. I ide utrka učenika osnovnih i srednjih škola i tu će nam se pridružiti isto tako polaznici mostarskih vrtića. Na sam dan obilježavanja 29. rujna bit će organiziran međunarodni znanstveni skup posvećen novinama s europskih i američkih kongresa kardiologa tijekom 2024. godine, na kojem će sudjelovati uz domaće i stručnjaci iz Amerike i Australije. U Čitluku je sinoć završena trodnevna turističko-kulturno-gospodarstvena manifestacija Dani berbe grožđa Brotnjo 2024. Sve pratila i naša ekipa. Svečanim mimohodom Dobroćanskog trga te nastupima folklornih društava i klapa te velikim koncertom poznatog hrvatskog pjevača Miroslava Škore, sinoć su zatvoreni 69. dani berbe grožđa u Čitluku, a bogat program nije izostao ni prethodna dva dana. U petak smo startali sa nekim kulturnim događajem, predstavljanje knjige i izložba slika. U subotu smo imali nekoliko športskih događaja. Uvečer smo imali predavanje za vinogradare i vinare u podrumu Ostojiću Potpolju. Imali smo predstavljanje časopisa, 20 godina našeg časopisa, Dani berbe grožđa. Protnjaci slave dobar urod grožđa i ono po čemu su nadaleko poznati, vino vrhunske kvalitete. Vidite i djecu predškolske dobi kao i ljude već u trećoj dobi životnoj. Iz svih uzrasta Brotnjaka i ljudi iz okolnih mjesta, tako da je značaj ove manifestacije upravo u tome da je ona manifestacija za sve žitelje Brotnja kao i cijele Hercegovine pa i šire. Naša manifestacija u punom nazivu se zove turističko-kulturno-gospodarstvena manifestacija Dani berbe grožđa. Turizam je ovdje, evo, u samom nazivu se vidi možda na prvom mjestu, turizam, grožđe, vino, sve skupa povezano i tako pravi promociju ne samo Brotnja, nego promociju cijele Hercegovine. A vinari jako zadovoljni zbog jako dobre i rodne godine. S ponosom pokazuju plodove svoga rada uobličene u profinjeno dizajnirane staklene boce. Ova godina je posebna godina, svaka je posebna, ova je baš posebna radi vrućine i svega toga, ali je zdrava vinogradarska godina. I što je se ove godine pokazalo? Da je žilavka baš žilava i ostala je na ovako visokim temperaturama i dala je iznad prosječnu kakvoću grožđa, a nadam se bit će na kraju i vino. Tako dobro. Ova godina je bila jako dobra, iznimna i po kvaliteti, šećerima, sladerima, kiselinama, u odnosu na prošlu godinu jako, jako dobra godina. Nešto ide u Hrvatsku i tako, većinom tu za Bosnu i Hercegovinu, jedan dio ide u Hrvatsku, u restorane i tako. Osim brojnih domaćih posjetitelja, Brotnjanskoj manifestaciji odazvao se i značajan broj gostiju iz susjednih mjesta, kao i uglednici iz akademskog, društvenog i političkog života. Dugo očekivana predstava Isus sin čovječi sinoć je premijerno izvedena u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače u Mostaru. Predstava je svojevrstan dar Hrvatskog narodnog kazališta Mostar publici u povodu 30. obljetnice postojanja ovoga kazališta.
Naslov koji je bio magnet za publiku i velika odgovornost za glumce izveden je pred ispunjenom dvoranom Kosača. Kazališni spektakl Isus, sin čovječi, nastao je prema čuvenom dijelu Halila Džubrana i režiji Roberta Pehara. U ovome scenskom dijelu, kroz bogatstvo modernih vizualnih elemenata, upoznajemo Isusa Krista na drugačiji način, kroz oči onih na rubu, od njegove bake Ane do Jude i Marije Magdalene. Kroz kronologiju Isusovog života, smrti i uskrsnuća vodi nas lik Suzane, Marine susjede iz Nazareta, kao i svojevrsne naratorice. Svaki lik donosi svoje svjedočanstvo, unoseći u Isusovu priču ljudsku perspektivu koja nije imuna na ljudske emocije. Uz modernu scenografiju, vizualne efekte i originalnu glazbu autora Gabriela Prusine, koja spaja Bliski Istok i Hercegovinu. Ova nagrađivana priča koja nikoga ne ostavlja ravnodušnim htjela je napraviti poveznicu s našim vremenom zbog Džubranovog odnosa prema njegovoj domovini Libanonu i Bliskom Istoku, kao i svim problemima koje to područje ima stoljećima. U predstavi igraju Miro Barnjak, Jelena Kordić-Kure, Tanja Kraljević, Ivo Krešić, Ana Ljubić, Nikolina Marić, Dražen Pavlović, Robert Pehar, Velmir Pšenčik-Njirić, Ivan Skoko, Iva Šimić, Filip Lukenda, Ivan Prskalo, Zorislav Galić i Branko Kuzmanović. Također, podsjećamo uz 30 godina HNK Mostar, 25. rujna u srijedu u hotelu Mepas, priprema se svečanost upravo tim povodom. Naporan ritem je pred nogometašima u Bosansko-Hercegovačkoj nogometnoj ligi. Već sutra počinje 8. kolo, a igraju se Hercegovački i Vječni derbi. Sutra su na rasporedu 3 susreta, a izvajamo dvoboj Zrinskog i Širokog koji se igra u Mostaru. U 76. veliki hercegovački derbi momčadi Zrinskog i Širokog ulaze s različitim raspoloženjima. Zrinski je i dalje neporaženi nakon pobjede na Grbavici, žele nastaviti s dobrim rezultatima. Trener Mario Ivanković ističe kako ga rezultatska kriza Širokog neće zavarati. Evidentno je da se mi dižemo, da smo zbili redove bez obzira što nam je van stroja 5-6 igrača. Nadamo se da će danas se bar posavec priključiti i tako pojačati taj roster u srednjem redu. I kažem, glavni i osnovni cilj je sutra 3 boda. Nakon domaćeg remija protiv Goška, trener Toni Karačić dao je svoj mandat na raspolaganje, no uprava kluba mu je dala podršku. On je istaknuo kako je važno jedinstvo momčadi, stručnog stožera i ljudi iz uprave kako bi zajednički izašli iz krize. Sljedeća prepreka je Zrinski. U Širokom su svjesni kvaliteta protivnika, ali u hercegovačkom derbiju nema velikih favorita. Ovakva utakmica za nas u ovom trenutku može biti i dobro znači gdje apsolutno uz dobar jedan rezultat možemo okrenuti nekakav pozitivan klik koji bi ovoj momčadi puno toga donio dobroga i puno bi značio. Nakon 5 sezona u Zrinskom, Damir Zlomislić se vratio u svoj Široki Brijeg. Nije najbolje krenulo za njega i suigrače, ali ipak vjeruje kako će se momčad podignuti i odigrati dobru utakmicu u Mostaru. Imamo vjeru, radimo na treningu dobro, igramo protiv odlične ekipe koja je sad dominantno prošla kroz Grbavicu, baš su dominantno pobjedili, ali evo, mi imamo vjeru, imamo nadu, to nam niko ne može oduzeti i nadam se da ćemo biti hrabri i dole se postaviti dobro na terenu i nadam se i pobjediti. Trener Plemića ne sumnja u dobru igru svoje momčadi nova 3 boda. Ističe kako se ekipa diže iz kola u kolo i da se dobar rad s treninga prenio na utakmice. Imamo i dobru konkurenciju. To se vidi odmah i na treninzima i sve, i ta energija, ta igra se počela prenositi na utakmicu i rezultat je toga. Prvenstveno mi je u cijeloj ovoj priči drago evo i za Igora, koji je nakon nekih kriznih i loših, hajmo reći, utakmica kroz Europu odigrao na Grbavcu jednu odličnu utakmicu i tako nam eto zadao još neke slatke brige, što se kaže. Hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog igra se sutra u Mostaru 20 sati i 30 minuta. Gošt će dočekati Veleža od 18 sati i 15 minuta, dok se u dnevnom terminu sutra od 16 sati sastaju Radnik i Sloboda. Hrvatski tenisač Marin Čilić se nakon dugo vremena i borbe s ozljedama vratio pobjedama. Danas je u polufinalu turnira u Kini bio bolji od Brendona Nakashime rezultatom 6-4 i 7-6. Čilić je slavio nakon malo više od sata igre na trenutačno puno bolje plasiranim igračem na ATP ljestvici, te prošao u svoje 37. ATP finale u karijeri i prvo nakon 2 godine i Tel Aviva 2022. U finalu ga čeka domaći predstavnik i najbolji kineski igrač Zhang.
Sretno Čiliću, a mi smo u završnici dnevnika. Hvala za pozornost i ugodan ostatak večeri vam želimo.